Ja sam Ana Mrčić, psihologinja, oboljela i izliječena od mielodisplastičnog sindroma. Za obilježavanje Dana svjesnosti o mielodisplastičnom sindromu odlučila sam napraviti jedno izlaganje o psihološkim aspektima darivanja i primanja krvotvornih matičnih stanica. Na današnji dan, Dan svjesnosti o mielodisplastičnom sindromu, je ujedno i dan dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskoj. A prije mjesec dana bio je i Svjetski dan darivatelja koštane srži. Kada govorimo o nekoj bolesti, uvijek se pitamo ima li lijeka za tu bolest. Za MDS ima. I to je transplantacija krvotvornih matičnih stanica ili koštane srži, koja se zapravo smatra jedinim lijekom. Međutim, smatra se potencijalnim lijekom, što znači da postoji rizik od recidiva čak i ako je transplantacija bila uspješna. Za ovu prezentaciju, za ovo izlaganje, zamolila sam 18 ljudi da mi daju odgovore na pitanja o darivanju, odnosno primanju krvotvornih matičnih stanica. Prvo je pitanje bilo o odluci o darivanju. Kao što transplantirani pacijenti moraju odlučiti zajedno sa svojim liječnicima da idu na transplantaciju, tako se i darivatelji odlučuju upisati se u registar, odnosno darivati nekome matične stanice. Uglavnom, većina ispitanih navodi razlog za upisivanje u registar je da nekome pomogne ili spasi život. Neki su čak imali konkretno svog bolesnog člana obitelji ili prijatelja kojem su trebali pomoć, pa su se zbog toga odlučili upisati. Neki zbog religijskih uvjerenja i uz to sve i zbog stvaranja, odnosno jačanja pozitivnog svog identiteta. Znači, nekako stvaranje neke bolje slike o sebi. Ja sam osoba koja je nekome pomogao i slično. Naravno, ponekad je to i na poticaj društva, odnosno dogodi se da nekad u poduzeću gdje radiš ili na fakultetu ili bilo gdje drugdje se organizira akcija upisa u registar, pa onda ljudi koji inače možda to ne bi učinili su tada potaknuti i upišu se u registar dobrovoljnih darivatelja krvotvornih matičnih stanica. Sofija je rekla: bila sam šokirana kad sam saznala da tako puno ljudi diljem svijeta čeka na nove stanice, dok zdrava osoba može jednostavnim postupkom darivanja nekoga izliječiti. Sljedeće što sam htjela saznati je kako su reagirali kad su pozvani da daruju krvotvorne matične stanice. Većinom su darivatelji rekli da su osjetili sreću, ponos, da su bili veseli, uzbuđeni, iznenađeni i o tome su obavijestili svoje najbliže prijatelje i članove obitelji. Evo jedna potencijalna darivateljica koja zbog trudnoće nije uspjela darivati svoje matične stanice je rekla ovako: Barbara, ja sam jedna od onih sretnica koje su primile poziv za darivanje krvotvornih matičnih stanica. Taj poziv stigao je za mene u vrijeme moje trudnoće, te nisam mogla biti darivatelj. Poziv koji dobiješ jednom ili nijednom u životu, baš u trenutku kada na njega iz duše prekrasnog razloga ne možeš odgovoriti. Ali još u meni živi vjera da je taj netko pronašao zamjenskog donora i danas živi sretan život. Ako budem toliko sretna da mi se još jednom pruži prilika darovati matične stanice, ne bih dvojila ni trenutka. Zatim su darivatelji govorili o postupku darivanja. Uglavnom su svi imali pozitivna, ugodna iskustva i tijekom darivanja osjećali su se sretni što mogu pomoći. Mnogi su mislili na primatelja, hoće li sve dobro proći, nadali se da će proći sve u redu i nisu previše brinuli o sebi. Štef je rekao: mislio sam kako smo sretni da su se naše stanice poklopile i da sam baš ja taj koji mogu pomoći svom bratu da ozdravi i živi život sa svojom djecom. Neki su darivatelji naveli da su imali strah od boli, nuspojava, igle, injekcije. Ali, kao što kaže Marina, činjenica da je lijek za spašavanje nečijeg života možda u meni jača je od straha. Ili Filip: ne bojim se postupka darivanja zato što znam da činim pravu stvar
i da taj netko pati puno više nego što ću ja propatiti za to kratko vrijeme darivanja svojih matičnih stanica. Ne bojim se jer znam da mogu nekome spasiti život. Ivona kaže, postupak je bezbolan. Doktori i cijelo osoblje su divni. Vode te kroz sve i pokušavaju ti na sve moguće načine upotpuniti tih par sati. Sve ovisi kako složiš stvari u glavi. Stvarno nije strašno. Svi smo mi više puta izgubili par sati ležeći i ne radeći ništa. Obično dogodi se dakle između 5 i 10% darivatelja da se ponovo pozivaju da daruju stanice. Evo, među ovim ispitanicima su bila dvojica koja su imali dvije transplantacije, znači njihovi darivatelji su pozvani 2 puta. Međutim, istraživanja pokazuju da neki ipak odustaju, odnosno ne bi ponovo dali matične stanice baš zbog tog straha od boli. Znači, istraživanja su pokazale da 80% ispitanih već stvarnih darivatelja dakle 80% bi to učinilo ponovo, a 20% ne. Jedno istraživanje je pokazalo da srodni darivatelji osjećaju više boli od nesrodnih. To je najvjerojatnije zbog toga što imaju povećani stres jer se radi o osobi koja je njihov ili brat ili sestra, dakle neki srodnik. Inače je bol neraskidivo vezana sa darivateljevom spremnošću, pripremljenošću i očekivanjem od samog postupka darivanja. Zanimljivo su neki darivatelji rekli da čim su pozvani da daruju matične stanice, da su počeli više brinuti o sebi, o svom zdravlju, šta jedu, prestali su pušiti, počeli vježbati kako bi zapravo bili što bolji i što kvalitetniji darivatelji. Jedna je rekla da nadam se da se neću razboljeti, moram jako paziti da ne bi time dodatno ugrozila svog primatelja ako ne dobije na vrijeme matične stanice. No, ponekad se dogodi da je ishod transplantacije loš, odnosno dolazi do komplikacija ili smrtnog ishoda, pa eto neki darivatelji kažu da nažalost se smatraju zapravo odgovornim ili krivim za loš ishod. No, bez obzira na to što je moguće da ishod transplantacije nije dobar, većina darivatelja želi znati kakav je bio ishod transplantacije. Mnogi darivatelji zapravo misle da su kod upisa u registar bili nedovoljno informirani o tome što ih čeka. Zato smatraju da bi bilo dobro bolje ih informirati o postupku, koliko se ostaje u bolnici, koliko dugo nakon transplantacije se mogu vratiti na posao, hoće li imati neke nuspojave i tako dalje. Isto tako smatraju da bi bilo dobro da im se kaže da mogući ishod transplantacije ne mora biti izlječenje primatelja. A nekima kod kojih je došlo do osjećaja krivnje zbog lošeg ishoda transplantacije bi trebala možda i psihološka podrška liječničkog osoblja. Jedno od pitanja primateljima je bilo jesu li se pitali tko je osoba koja im daruje stanice i kako izgleda, čime se bavi, dakle nešto o njoj. Evo, Kristijan kaže, često sam se pitao tko je osoba koja mi je darovala matične stanice, jer mi je svojim nesebičnim, altruističkim i posve dobrovoljnim činom dala šansu da nastavim živjeti. Tako je ne samo spasila izravno moj život, nego me vratila mojoj obitelji i prijateljima, svakodnevnim poslovnim obavezama, hobijima. A kako izgleda i čime se bavi, nije mi bilo bitno. Što su primatelji osjećali prilikom primanja stanica nepoznate osobe, dakle tijekom transplantacije? Dvije stvari se pojavljuju gotovo kod svih. Zahvalnost i nadu da će uspjeti ta transplantacija. Evo, Petar kaže, s jedne strane to djeluje kao još jedna u nizu infuzija koje se priključuju, doduše malo drugačije boje i mirisa, a s druge strane znao sam da je to dio nekoga drugoga. Znači, netko je dao dio sebe. Tako da su mi emocije bile pomiješane između toga da sam to gledao kao lijek
i toga da je sada u meni dio nekoga drugoga. Što su primatelji osjećali prilikom primanja stanica brata ili sestre? Tu se u svim slučajevima pojavljuje ponos, zahvalnost, beskrajnu ljubav. Ema kaže, osjećam da sam primila najveći dar koji se može u životu primiti. Moj brat je darovao dio sebe, dio svog života za mene. Franc kaže, osjećam duboko poštovanje prema svom bratu i neizmjernu zahvalnost što mi je nesebično pomogao i u svakom trenutku bio na raspolaganju za obje transplantacije i nikad se nije žalio da mu je bilo teško u pripremama za taj postupak. I još ću posebno naglasiti kako je Ema opisala svoga brata. Rekla je, on je brat na kvadrat. Prema svom bratu osjećam zahvalnost te još dublju povezanost. Nikad mu neću moći uzvratiti ono što je on za mene učinio. Ja sad kažem da je on moj brat na kvadrat. Ponosna sam što je moj brat tako plemenit i što ni trenutka nije dvojio. Što primatelji osjećaju prema svom darivatelju? Petar kaže, beskrajnu zahvalnost jer ta osoba mi je spasila život. Vesna kaže, on je moj anđeo, u svakom smislu te riječi. Moj heroj, moja sestra, moja obitelj. Čudesno je to. Baš čudesno da ti potpuno nepoznata osoba spasi život. Zato jer želi. Ništa nema od toga. To je takav nevjerojatno nesebičan čin da apsolutno vjerujem kako su takve duše posebne. Ono što ovdje treba reći da je prema pravilima Svjetskog registra darivatelja koštane srži nesrodnim darivateljima dozvoljeno saznati ishod transplantacije, te je moguće razmjenjivati anonimno pisma preko registara ili transplantacijskih centara. 2 godine nakon transplantacije, ukoliko se slažu i darivatelj i primatelj, oni mogu i direktno kontaktirati. Sofija kaže, vidjela sam njegov rukopis i bilo je vrlo lijepo što je takav oblik kontakta uopće bio moguć. Tada sam još više dobila volju osobno ga upoznati. Kako je izgledao prvi susret između primatelja i darivatelja? To je obično jako puno nabijeno emocijama. Evo, Ivona kaže, baš smo se nekako odmah povezale i bilo je ugodno i prirodno. Bjanka kaže, neopisivo, kao kada prvi put vidite sestru. Bila sam sretna i ponosna što je sjajna osoba pobijedila u borbi uz moju pomoć i što je mogu zagrliti. A Vesna kaže, samo smo se zagrlile. Ja sam plakala i tako smo neko vrijeme stajale zagrljene usred aerodroma. Što reći osobi koja ti je spasila život? Koja ti je doslovno dala u tom trenu već 5 prekrasnih godina, u kojima sam doživjela potpunu katarzu i transformaciju, kako intimnu, tako i poslovnu. Što reći osobi zbog koje dišeš punim plućima, zbog koje si obišla svijet, voljela, plakala i najviše se smijala? Reći hvala je malo, nema tih riječi i zato sam ju samo grlila. Sad, kako se osjećaju darivatelji, znajući da su nekome pomogli ili čak spasili život? Većina kaže sreću, ponos, zadovoljstvo. Smatraju da je pomaganje drugima ispunjavajuće. I gotovo svi su rekli da bi ponovo to učinili. Većina darivatelja je rekla da je već poticala druge na upisivanje u registar. Neki su čak i organizirali akcije ili to tek namjeravaju učiniti. Marin kaže, lijepi osjećaj je nekome produžiti život. Između darivatelja i primatelja se stvaraju i jačaju emocionalne veze. Jačaju u slučaju srodnih darivatelja koji u većini slučajeva kažu da je njihov odnos sa svojim bratom, odnosno sestrom, postao još jači nego prije. Saša kaže, primatelj je moja sestra, prema njoj osjećam neizmjernu ljubav. Međutim, i nesrodni darivatelji također navode da se stvaraju između njih i primatelja jake emocionalne veze, koje su za neke tako jake da ih čak smatraju bratom ili sestrom. Sestra po krvi, brat po krvi ili krvni brat. Dakle, to su sve nazivi koji koriste darivatelji. Na pitanje je li ih darivanje promijenilo, većina darivatelja kaže da ih nije promijenilo.
Iako smatraju da su dobili puno od samog darivanja. Većina kaže dobili smo jednu osobu. Bogatiji smo za jednu osobu, za jedno iskustvo, za mnoge ljude koji su bili prema njima divni za vrijeme tog postupka, kao što je osoblje, obitelj koja im je pružala podršku. Evo, recimo Štef, darivatelj, kaže: dobio sam neopisiv osjećaj vrijednosti i samopouzdanja jer sam napravio nešto što mene nije ništa koštalo, a toj osobi sam spasio život. Za razliku od darivatelja, primatelji, na pitanje je li ih primanje promijenilo, većina smatra da ih je promijenilo. Petar kaže: je, puno više uživam u svakom danu. Živim život puno manje opterećen onim što će biti sutra. Ili Petra: ne gledam na ljude i okolinu više isto. Znam se naći puno puta u situaciji da vidim kako ljudi sebi stvaraju probleme gdje ih nema i da nemaju pojma kako mogu biti sretni jer imaju zdravlje. Ema kaže: primanjem stanica otkrila sam da u sebi nosim hrabrost i snagu koju do tada nisam spoznala. Ponosna sam što sam uspjela hrabro se suočiti s teškom bolešću i liječenjem. Ana: postala sam bogatija za jednu divnu osobu koja živi u meni. Melita kaže: vraćam se sebi. Slušam samo sebe i kad kažu ne možeš glavom kroz zid, ja znam da je sve moguće i da taj zid nije prepreka. Ponovno slušam svoje unutarnje ja i znam da ću biti dobro. Kristijan kaže da osjećam veliku želju svojim iskustvom pomoći novodijagnosticiranim ljudima. Vesna kaže: osim što sam promijenila krvnu grupu, boju kose i fizički izgled, promijenila sam se i u onome što je oku nevidljivo. Shvatila sam da imamo samo danas, da uvijek i sve ovisi isključivo o nama. Nema prepreka osim ako ih sami ne postavimo. Nema nesretnih okolnosti osim ako ih mi takve ne vidimo. Čak ni svoju bolest nisam smatrala nesretnom sudbinom. Znam da mi je došla s razlogom. Ne bojim se. Pitanje koje sam postavila svima, dakle i darivateljima i potencijalnim darivateljima i primateljima, je što mislite o ljudima koji su se odlučili darovati dio sebe kako bi pomogli drugima. Filip kaže: ljudi koji su darovali dio sebe su plemeniti i zaslužuju svaku pohvalu. Oni su osobe na koje bi se svi trebali ugledati. Ana kaže: divni su, nesebični, hrabri i posebni. Inspiracija su mi, moji uzori. Bjanka kaže: to su heroji koji ne misle samo na sebe, već i na druge. Drago mi je da takvi ljudi postoje. Vesna kaže: ako spasiš jedan život, spasio si cijeli svijet. Taj citat govori sve. Melita kaže: to su nesebične i neustrašive osobe s ogromnim srcem. Kristijan kaže: ljudi koji su spremni darivati svoju krv, žrtvovati svoje vrijeme i pretrpjeti bol kako bi spasili drugi ljudski život, zaslužili su poštovanje čovječanstva. Budući da je to nemoguće postići, takvi se ljudi zadovolje i jednostavnom riječi hvala. Barbara kaže: ništa na ovom svijetu ne može čovjeka ispuniti većom srećom, ali i zahvalnošću i poniznošću od spoznaje da je pomogao drugom ljudskom biću. Kad se nađeš oči u oči s problemima koje drugi svakodnevno žive, shvatiš da previše energije i vremena trošiš na prigovaranje i žaljenje kako ti je teško u životu. Koji su prevladavajući osjećaji u životu darivatelja i primatelja? Jedni i drugi u većini slučajeva navode sreću, radost, veselje, dakle pozitivne osjećaje, ljubav, zahvalnost. Darivatelji još i otvorenost, želju za pomaganjem drugima, a primatelji optimizam, hrabrost i nadu, što je očekivano obzirom da su oni ipak u drugačijoj poziciji od darivatelja. Kakav je život primatelja nakon transplantacije? Transplantirane osobe koje su preživjele često imaju i fizičke i psihičke posljedice, čak i godinama nakon transplantacije. No, oni su uglavnom zadovoljni kvalitetom svog života i opisuju sebe kao produktivne, stabilne, dobro prilagođene osobe, iako većina od njih ne postiže više nikad onu razinu zdravlja od vremena prije transplantacije. Međutim, mnogi su pod psihološkim stresom zbog straha od povratka bolesti, zbog straha od sekundarnih karcinoma, zbog problema sa slikom o vlastitom tijelu, zbog problema u seksualnom životu,
zbog neizvjesnosti vezane uz profesionalnu budućnost, brige za obitelj i tome slično. I na samom kraju zapravo jedan dio onoga što je rekao profesor Radovan Vrhovac, liječnik hematolog iz Kliničnog bolničkog centra Rebro, koji se uključio u ovu moju molbu da nešto napiše za obilježavanje ovog današnjeg dana, pa sam izdvojila jedan dio i on kaže ovako: suvremene tehnologije omogućuju nam danas doista nevjerojatne stvari i s vremenom su dovele do ogromnog napretka u liječenju bolesnika alogeničnom transplantacijom koštane srži. Mnoge stvari koje su danas dio svakodnevne rutine bile su potpuno nezamislive u doba početaka alotransplantacije. Čini mi se međutim da ponekad impresionirani tim nevjerojatnim tehnologijama ostajemo nedovoljno impresionirani nečim drugim. Naime, većina je bolesnika transplantirana matičnim stanicama ljudi koje ne poznaju, koji im nisu dio obitelji. Taj podatak ponekad uzimamo zdravo za gotovo i ne osvješćujemo uvijek tu nevjerojatnu gestu dobrote. Darivatelji matičnih stanica u cijelom su procesu nama liječnicima depersonalizirani. Znamo im dob, spol, haplotip i krvnu grupu. No to su neki jako dobri ljudi koji hodaju ovim svijetom, voze se tramvajem ili metrom, idu na posao ili na fakultet, imaju svoja veselja, svoje brige i probleme. Ti ljudi za svoj dar, matične stanice, često spasonosni lijek, ne traže nikakvu naknadu, a bez njih bi sva ta napredna tehnologija za proces transplantacije bila beskorisna. Zato zastanimo malo, dajmo tehnologijama potrebno priznanje, ali i naklonimo se još dublje njima. Bez njih ovog napretka ne bi bilo. Dakle, stvarno za kraj možemo reći samo hvala darivateljima, a ima ih diljem svijeta preko 38 miliona, a u našoj Hrvatskoj 65.000. Više od 65.000 darivatelja koštane srži. I na kraju samo da pročitam imena osoba koje su sudjelovale u izradi ovog izlaganja abecednim redom od A do V: Ana, Barbara, Bjanka, Ema, Filip, Franc, Ivona, Kristijan, Marin, Marina, Melita, Petar, Petra, Radovan, Saša, Sofija, Štef i Vesna. Evo, toliko od mene.